dobro jutro, lijepo pozdrav svima I hvala na, na lijepoj dobrodošlici. Pa, ponos. Ponos do, do neba da je Hrvatska među četiri reprezentacije na svijetu. Sjajna noć za hrvatski nogme, za hrvatsku državu, za hrvatski narod. Nešto prelijepo, cijeli svijet je ponovo gledao Hrvatsku, ponovo se divio našem karakteru, našoj borbenosti, našem znanju, našoj kvaliteti. I kad izbaci sa svjetskog prvenstva jednu reprezentaciju kao što je Brazil, koji je bio sigurno najveći favorit, onda moraš biti sretan I ponosan. I zaista sam umoran, ali, ali sretno umoran od svega I mislim da, da dobro ste rekli, treba uživati u ovom momentu, ali ne puno I već danas treba krenuti priprema za Argentinu. Sretan, ponosan. Pa mi smo cijelu utakmicu vjerovali, da, ta, da to smo se spremali. Znali smo koja je kvaliteta Brazila, znali smo da ukoliko mi njih ne uspijemo neutralizirati, bit će nam teško. I stoga je naša cijela priprema bila u tom smjeru da zaista budemo disciplinirani u svakom trenutku I da stalno radimo ono što smo se mi dogovorili. I mislim da smo u tom dijelu radili perfektnu utakmicu. Igrači su vjerovali I kad smo mi primili taj gol, nisu odustali, osjetili su da mogu, napravili smo I promjene u ekipi, pojačali smo napad I to nam se isplatilo. Ja znam da je Brazil zaista sjajna reprezentacija I da njih teško može pobijediti, ali to mi smo I dobili na jedni mogući način, ali mislim da je u prvom redu presudila disciplina naše ekipe. Pa mislim da je ovo kod nas baš to da pobjeda poništi sve. I zaborave sve ono što se mučili, trudili, trčali 120 minuta, jer nije se osjetilo na utakmici jučer tih naših 120 protiv Japana. Mi nismo ni rano mijenjali, osim, osim dva igrača, Kramarića I Pašalića. Ranije ostali svi sigurili 110-115 minuta I mislim da je to jako dobro u tom dijelu I da neće imati puno problema zato što jednostavno nemamo kad o tome više ni razmišljati, niti imamo kad odustati. Zato ćemo se danas odmoriti, sutra polako pripremati, ali mislim da u ovom trenutku mi nismo nigdje. Ni tamo, ni vamo. Da smo ispali u grupi, ok, preboljeli bi, da smo ispali među osam, preboljeli bi. E sad, došli ovdje I šta sada? Ni tamo, ni vamo. E zato moramo sve napraviti da, da, ovaj, da nešto učinimo više, jer šteta. Toliko smo se svi skupa tu mučili, trudili, žicirali I vi, I mi, I navijači, da sad ne napravimo taj korak. I zato pitanje umora neće biti uopće prisutno I nećemo ga uopće spominjati. Idemo se pripremiti za Argentinu, već danas. Odigrali smo sjajno, sjajno taktičku utakmicu. Mislim da smo dobili Brazila na jedini mogući način I to smo sproveli sjajno. Međutim, ne smijemo mi u tome sad uživati I evo ga, to je to. Ok, proslavili jesmo, ali već danas pripremamo za Argentinu, jer čeka nas ponovo težak protivnik, motiviran protivnik još od prošlog svjetskog prvenstva, koji ima iza sebe vojsku navijača ovdje. I to je to. Tako da umor neće uopće spominjati.